Niste još upisali dijete na maternji. Niste sigurni koje su prednosti učenja maternjeg jezika. Evo 5 činjenica koje će vam pomoći da se odlučite. Učenjem maternjeg jezika dijete će imati bolje rezultate iz svih predmeta, čak i švedskog, njemačkog, engleskog ili drugog jezika sredine u kojoj dijete živi. Jezici ne smetaju jedan drugom, naprotiv. Maternji jezik jača identitet, kao i bolje razumijevanje kulture, običaja i vrijednosti zemlje iz koje dijete dolazi, a i one u kojoj živi. Jačanjem identiteta jača samopouzdanje. Učenjem maternjeg jezika povećavaju se sposobnosti djeteta da uči nove riječi, prepoznaje zvukove i rješava probleme. Učenjem maternjeg jezika dijete će se bolje integrisati i osjećati prijatnije s drugima koji govore njegov jezik. I 5. ono najvažnije, to je vaša emotivna veza s djetetom koja se nikad neće promijeniti i koja će vaš dom zauvijek učiniti mjestom sigurnosti i sreći. Zato ne oklijevajte, upišite dijete na maternji jezik. Jer upravo to je recept njegovog uspjeha i njegove sreće. Sretno!